da su tri suca, opet ista suca kao na prvom upozorenju bili protiv, koji su njihovi bili argumenti, ali to opet nešto tehničke naravi ili dakle, koji su ključni njihovi argumenti? Nezahvalno je uvijek iz pozicije predsjednika suda i interpretirati argumente kolegice i kolega, jer postoji mogućnost da ću pogriješiti. Međutim, reći ću vam u bitnom, a osim toga, iako u ovim postupcima nema izdvojenih mišljenja, nisu propisana, ja ću, to sam je rekao i danas, dopustiti sucima, da napišu, trojici sudaca, da napišu i obrazlože zašto smatraju da ova odluka nije sukladna Ustavu, odnosno zašto su glasovali protiv, i to njihovo očitovanje ću objaviti na internetskim stranicama Ustavnog suda i bit će javno dostupno svima, tako da javnost zna i vidi argumente uvaženih kolegica i kolega. Ukratko, oni smatraju da nije bilo potrebe za reakcijom u ovom trenutku kad nismo reagirali prije, smatraju da je bilo i drugih izjava u ovoj kampanji, i ne samo u kampanji, nego i ranije, i da se nismo trebali onda samo usredotočiti na ponašanje predsjednika Republike, nego da smo trebali širu sliku gledati, što je i točno. Međutim, mi ovdje nismo raspravljali i odlučivali o odnosima između predsjednika Republike i predsjednika Vlade. O tim odnosima i ja osobno bi imao dosta toga za reći, ali to nije bitno, o tome neću vam odgovarati na ta pitanja. Ono što je bitno, ovo je stvar sasvim izvan bilo kako, ovo je toliko jasno kršenje Ustava, ovo je toliko izvan svih okvira da jednostavno na ovo Ustavni sud nije mogao prešutiti. Dakle, ovdje se ne radi o političkim izjavama, o uvredama, o klevetama, o specifičnom načinu govora kojeg niko nije imao na političkoj sceni, da se mi razumijemo, ja tu nikoga niti napadam, niti amnestira, ovdje se radi o kršenju Ustava. A na ta pitanja o odnosu predsjednika i premijera neću vam odgovarati, ali nimalo mi se kao predsjednik Ustavnog suda ne podržavam naravno takav odnos. Evo dva pitanja. Izvolite. Zašto 16. bit ću još jednom ću ponoviti pitanje. Zašto 16.3. niste ljudima pred izbore jasno rekli da Zoran Milanović ne može biti mandatar? Mnogo sad to kažete nakon izbora, kad je dio ljudi glasao za tu opciju, iako je bilo jasno da je Zoran Milanović odnosno prijedlog za njihovog mandatara. Mi smo rekli nešto puno jače i veće. Rekli smo ga, odmah morate podnijeti ostavku. Odmah morate podnijeti ostavku ako želite. Da on to nije učinio. Čekajte, pa da vam govorim. Dakle, mi smo rekli, ne možeš nastupati, tako moraš odmah podnijeti ostavku. I onda možeš biti kandidat i možeš biti kandidat na izborima. I upozorili smo na moguće posljedice. Jesmo li upozorili na mogućnost posljedica da se ponište izbore? Zar mislite da bi bilo bolje poništiti izbore ili konstatirati da se predsjednik Milanović sam doveo u poziciju da ne može biti mandatar? Mislim da u tom vaganju je ustavno-pravno prihvatljivija odluka Ustavnog suda da ne poništava rezultate izbora. Možemo mi raspravljati je li utjecao, naravno da je utjecao na rezultat izbora, taj, neću reći kako, ili pozitivno ili negativno, ali utjecao, međutim ne po našem mišljenju, tako da bi ih ključno doveo u pitanje, da bi oni zbog toga bili protuustavni. To je ključno. Pitanje još jedno, a to je, dakle, ako Rijeke pravde ili neka druga stranka predloži nekog drugog mandatara, a Hrvatski sabor izabere za predsjednika Vlade Zorana Milanovića, može li Ustavni sud po kojoj proceduri poništiti takvu odluku? Nisam dobro razumio. Jedan mandatar, drugi predsjednik Vlade. Nisam dobro shvatio. Da. Kako mislite? Neko drugi dobije mandat i onda većina saborska odluči da svatko, svatko ko dobije mandat, u skladu sa Ustavom i zakonom, sve političke opcije, sve političke kombinacije su apsolutno dopuštene i Ustavni sud neće se miješati u to ni na koji način. Ni na koji način. Manjinska vlada, ne manjinska, većinska, ovako, onako, to nije nešto u što bi se Ustavni sud miješao. Ni bilo koju osobu mandatara, to ne dolazi u obzir. Ustavni sud jedino smatra da se predsjednik Republike
sam doveo u situaciju da ne može biti mandatar i o tome upozorava, i o tome upozorava sudionike u izborima. Ne samo mandata, nego ste rekli predsjednik. Ni predsjednik vlade, tako je, to je posljedica. Sabor ne smije izabrati Zorana Milanovića za predsjednika vlade. Tako je, na ovim izborima. Na ovim izborima. Na posljedicu, na ovim izborima, da. Kršili se time članak 44 Ustava koji propisuje da svaki građanin može biti kandidat za bilo koju javnu dužnost. I ako je Zoran Milanović u tom trenutku građani podnošenjem ostavke postaje samo to, kršili Ustavni sud članak 44 Ustava? Ne, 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 zato što, ponovo ponavljam, svatko se dužan držati Ustava i zakona, svatko, svatko, i poštivati pravni poredak Republike Hrvatske, a prvenstveno je to dužan predsjednik Republike koji je odgovoran za redovno i usklađeno djelovanje državne vlasti i za stabilnost državne vlasti. I predsjednik Republike je prije stupanja na dužnost položio prisegu pred predsjednikom Ustavnog suda i prisegnuo je na vjernost Ustavu, obvezao se na vjernost Ustavu. Prema to je ponovo ponavljam, nitko nije iznad Hrvatskog Ustava, nitko. Je li predsjednik Republike prekršio prisegu? Predsjednik Republike je položio prisegu sukladno, sukladno Ustavu. I da vas pitam, birači SDP-a, kad su zaokruživali Arsena Bauka, vrlo jasno su znali da Arsen Bauk nije samo Arsen Bauk, nego je on i u reklami jednoj, u oglasu, dakle, se isticao kao znate zašto sam ja ovdje i umjesto koga. To je bilo prilično jasno. Vi jeste govorili o nekakvim potencijalnim sankcijama, ali to nije bilo jasno građanima. Znači, građanima je bilo jasno koga biraju, ali iz vašeg upozorenja nije bilo jasno da ako predsjednik ode s mjesta predsjednika, ne može kasnije biti mandatar. Mislim da to nikome nije bilo na taj način. Sve je bilo jasno. Jesu li ipak građani na neki način sada prevareni? Ne. Mogu ne. Sad misliti da su njihovi, da vi ignorirate njihove glasove? Ne. Da pače, ne, ne. Kad bi ignorirali njihove glase, onda bi poništili izbore. Ne. Mi ne ignoriramo... Mi bi poništili izbore kad bi to tako bilo. Međutim, mi nećemo poništiti izbore, jer mi smo na vrijeme, ponovo ponavljamo, možemo sad pet puta, na vrijeme upozorili i rekli smo predsjedniku Republike i Socijaldemokratskoj partiji Hrvatske SDP-u da ukoliko on želi biti kandidat ili želi nastupati kao budući premijerski kandidat, mora odmah dati ostavku. Mora odmah dati ostavku. Ne smije. Da, rekli smo time kršiš Ustav. Ne možeš. Ja ne znam što tu ima biti jasnije od toga. Sve posljedice koje iz toga proizlazi do poništavanja, moguće poništavanje izbora, izbornih radnji ili odluka. Ja sam tada govorio, ako se sjećate, ja sam tada upravo na pitanje novinara to odgovorio i rekao sam da to uključuje i poništenje odluke o davanju mandata i rekao sam isto tako to uključuje i poništenje odluke Sabora o izglasavanju povjerenja predsjedniku izglasavanju povjerenja vladi. Dakle, rekao sam to sve na presici. Sve što ovi mene sad pitate, to sam sve jasno i glasno rekao kao hipotetske mogućnosti. Međutim, druga je stvar što netko nije slušao ta upozorenja Ustavnog suda i što se prema njima odnosio tako kako se odnosio. Ili ima članak Ustava na koji se pozivate konkretan kad je ovo pitanje? Ima. Sve, dakle, ovlasti predsjednika Republike, njegove ustavne ovlasti i njegova uloga kao nestranačke osobe koja ne smije nastupati u korist bilo koje političke osobe. To je ta ustavna... A i poništavate odluke Sabora potencijalne? Dakle, ću vam pročitati još jedan put članak 95. Samo ovaj članak Ustava za poništavanje, na temelju kojeg možete poništiti odluku Sabora o izboru predsjednika vlade. Kad utvrdi da sudionici u izborima postupaju protivno Ustavu ili zakonu, Ustavni sud će o tome obavijestiti javnost putem sredstava javnog priopćavanja, a po potrebi upozoriti nadležna tijela, a u slučaju povrede koja je utjecala ili je mogla biti od utjecaja na rezultat izbora, poništit će sve ili pojedine izborne radnje i odluke koje su prethodile takvoj povredi. To je Ustavni zakon o Ustavnom sudu, a Ustavni sud kao čuvar Ustava, rekao sam, temeljem općih nadzornih ovlasti, kao čuvar Ustava nastupa
na način da štiti ustavni poredak i ne dopušta da se krši ustav. Državni udar? Zašto? Kakav državni udar? Mislim, to su pre... Ne, to je upravo svođenje neustavnog ponašanja u ustavne okvire. Kakav državni udar? Pa zato postoji Ustavni sud da neustavne postupke svodi u ustavne okvire. Kakav državni udar? Nema govora o kakvom državnom udaru. Ne radi se o nikakvom državnom udaru. Oprostite, to su preteške riječi i ja ne bih uopće želio da takva poruka ode sa ovom. Nek tumači svako kako hoće, ali to nema veze s državnim udarom. Ne može Ustavni sud, kad postupa sukladno Ustavu, radi državni udar zato što netko nije postupao po Ustavu i nije slušao upozorenja Ustavnog suda koja su obvezatna. Zadnje pitanje samo ako može, dakle Milanović, imaš 30 plus 30 dana, vama ističe mandat ustavnim sucima, većini ako sam shvatila 7.6. Može li se dogoditi da on odugovlači zapravo sa davanjem... 7. lipnja ističe mandat 10 sudaca Ustavnog suda koji ako ne budu izabrani, a očigledno je da neće biti izabrani, automatski silom Ustava će im se mandat produžiti 6 mjeseci. Prema tome, tu nema nikakve ustavne praznine, nema nikakvog problema što se toga tiče.